nama je danas dr. Igor Lorencin, prodekan Teološkog fakulteta u Maruševcu. Dobrodošli. Prednost mi je biti danas s vama. Prije kratkog vremena izašla je njegova nova knjiga, Povratak vrijednostima, vodič u novi poredak. Što vas je potaknulo da dadete ovakav naslov vaše knjizi? Hvala za ovo pitanje. Naime, više je čimbenika. Možda jedan od najznačajnijih, u zadnje vrijeme puno slušamo o krizama. Tamo negdje od 2008. govori se o globalnoj recesiji, krizi svjetskog gospodarstva, propadaju firme, zatvaraju se tvornice, velike financijske institucije propadaju. Praktično vrijednosti koje je društvo smatralo vrijednim, u što se investiralo, za što se živjelo, propadaju. Vrijednosti nestaju na globalnoj razini, možemo reći. Onda možemo reći i na osobnoj razini, isto tako ljudi gube poslove. Ako pogledamo brak kao instituciju, ugrožena je, puno je rastava brakova. Jednostavno, kao da vrijednosti u društvu propadaju i pitamo se što je to vrijedno i gdje u stvari pronaći prave istinske vrijednosti. U odnosu na ono što je bilo prije 20-50 godina, je li tako? Upravo to. Znači, nekako kao da vrijednosti, ono što društvo smatra vrijednim propada. Pitanje je da li to što društvo smatra vrijednim jesu stvarno prave vrijednosti ili su možda otišli u krivom smjeru zadnjih 20-ak ili 50-ak godina. Dakle, sve su to pitanja koja su bila u pozadini i koja su me potaknula da upravo dam ovakav jedan naslov i da u knjizi govorim o vrijednostima. Dobro, kad smo već kod toga, što današnji čovjek smatra vrijednim? Pa upravo smo govorili, odnosno spomenuli, znači da možda su vrijednosti danas malo izvitoperene. Naime, marketinški stručnjaci veoma dobro znaju psihologiju ljudi. Oni nam nude razne vrijednosti u reklamama, na televiziji, u novinama, časopisima, medijima, na internetu. Svuda ste bombardirani reklamama. I što je to što se reklamira? Uglavnom su to neki novi tehnološki proizvodi. Svi moraju imati novi mobitel, iPhone, iPad, kompjuter, HD televizor, putovanja. Dakle, nekako kao da se sve svodi na neki konzumerizam i kao da čovjek u tome traži neku vrijednost i nešto što će ga obogatiti, nešto što će dati smisao njegovom životu. Kao da se osjeća neka kriza vrijednosti, možemo reći. Počeli smo upravo ovo naše razmišljanje sa krizama. Mislim i da na području vrijednosti mi se nalazimo u određenoj krizi, možemo reći. Što su u stvari vrijednosti? Da li se znanost bavi tim pojmom? Pa evo možda jedna definicija vrijednosti koju koristim i u mojoj knjizi. Riječ vrijednost, što ona označava? Označava opću kvalitetu i smjer u životu za koji se očekuje da ga ljudi slijede u svom ponašanju. Dakle, riječ je o jednoj općoj kvaliteti, u jednom smjeru u životu koji ljudi onda prakticiraju, koji u svom ponašanju ispoljavaju. Naime, postoji jedna znanost koja se bavi upravo izučavanjem vrijednosti, izučavanjem društva, društvenih vrijednosti. Riječ je o sociologiji. Sociologija nam opisuje kakvo je društvo i sociologija je najbolje pitati što su to vrijednosti, kako se one manifestiraju. Možda jedan ovako primjer koji će nam pokazati da nisu u svakom društvu vrijednosti iste. Naime, vrijednosti se razvijaju tokom vremena. Mi se prilagođavamo trenutnim društvenim vrijednostima. Naprimjer, ako nam se u reklamama nešto predstavlja kao vrijedno, onda svi nekako to poželimo i svi moramo sad imati svi laptope, svi moramo imati mobitele, jer ljudi jednostavno tako funkcioniraju. Možda jedan primjer, učinkovitost kao vrijednost. U različitim društvima se učinkovitost različito mjeri. Naprimjer, u zapadnjačkom društvu vi ste učinkoviti ako pazite na vaše vrijeme, ako ga pravilno ulažete, ako ga ulažete prema nekom profitu da se nešto stvara, gomila, ekonomski naravno. Ekonomija je glavni čimbenik u našem društvu i nešto što nas pokreće. Međutim, u tradicionalističkim društvima učinkovitost će biti kada ste vi proveli kvalitetno vrijeme sa vašim prijateljem, sa vašom obitelji. Vi ste učinkoviti jer ste ulagali u odnose. U zapadnjačkom društvu vi možda ćete više gledati u tom nekom ekonomskom smislu, neki profit. Obitelj možda neće biti toliko vrijedna, zato imamo tolike rastave brakova i zbog toga i vrijednosti idu u nekom drugom smjeru. I ono što je možda najvažnije naglasiti u cijelom ovom razmišljanju jeste da društvene vrijednosti, ono što društvo trenutno smatra vrijednim, utječe na nas. Htjeli mi to ili ne? Mi smo pod utjecajem vrijednosti
koje društvo smatra bitnima i vrijednima. U jednom tradicionalističkom društvu ljudi će imati jednu količinu vrijednosti, odnosno određene vrijednosti koje će njih definirati, međutim u našem zapadnjački orijentiranom bit će to drugačije vrijednosti. Dobro, sad smo malo sa sociološke strane, međutim vi ste teolog. Jeste. Biste li nam mogli možda reći kako je to u teologiji? Da li teologija može o tome nešto? Upravo to, teologija se itekako bavi vrijednostima. Vrijednosti su bitan pojam i u Bibliji i općenito u teologiji. Naime, teologija se bavi moralnošću i teologija definira na osnovu dekaloga moralno ponašanje. Što je dekalog? Dekalog su 10 Božjih zapovjedi, zapisane su u Bibliji. Praktično, dekalog jeste jedna osnova moralnosti i praktično teološko promišljanje, odnosno biblijski nauk, proizvodi jedan određeni svijet vrijednosti, jedan određeni standard, univerzalni sustav vrijednosti, možemo reći. I taj sustav vrijednosti je primjenjiv na svako društvo. Dakle, dok sociologija razmatra pojedinačna društva i primjećuje razlike u vrijednostima, Biblija ima jedan sustav vrijednosti koji je jedan standard koji možemo primijeniti na svako društvo. A što nas, na primjer, dekalog uči? Možemo nabrojati neke primjere iz 10 zapovjedi. Ne ubi, ne svjedoči lažno, ne kradi. To su, možemo reći, univerzalne vrijednosti. Biblija nam donosi upravo te univerzalne vrijednosti i želi ih predstaviti kao nešto što je bitno za svako društvo. Svako društvo koje se drži tih univerzalnih vrijednosti napredovaće, osjećat će blagoslove i bit će jedno kvalitetnije društvo. Hvala lijepo. U vašoj knjizi bavite se Kristovim vrijednostima. Zašto bismo Krista trebali uzimati kao vrijednost? Jako volim ovo pitanje, jer Isus Krist je praktično centralna ličnost Biblije. Centralna osoba. Stari zavjet usmjerava na Isusa Krista koji će doći. Cijeli žrtveni sistem u stvari predstavlja njega i praktično onda u Novom zavjetu imamo ispunjenje. On je došao. Dakle, cijela Biblija govori o Isusu Kristu i on je centralna ličnost Biblije i kod njega praktično možemo naći te centralne vrijednosti. Možda još jedan detalj, ne samo da Biblija smatra Isusa centralnim, čak mi danas brojimo godine po Isusu. Isus je centar povijesti i mi govorimo prije Krista i po Kristu, nakon Krista. Dakle, računamo staru eru i novu eru. Dakle, možemo čak reći da i u povijesti kao znanosti Isus Krist je bitan i mi, dakle, vrijeme mjerimo po njemu. Kristove vrijednosti, naime, zašto je on bitan? Njegovo učenje, ono što je on predstavljao, redefinira društvene vrijednosti njegovog vremena. Ljudi su u njegovo vrijeme otišli od nekih standardnih, možemo reći, biblijskih vrijednosti. Isus dolazi, Isus redefinira. Isus, možemo čak reći, i radikalizira ono što je Stari Zavjet tražio i praktično u njegovom učenju možemo pronaći jedan set vrijednosti, jedan standard koji će nama danas biti na veliki blagoslov ako se udubimo, znači, u njegovo učenje i ako želimo dopustiti njegovim vrijednostima da utječu na naš život. Upravo sam to htjela reći. Živio je prije 2000 godina. Da li te vrijednosti vrijede i za nas danas? Spomenuli ste već da je redefinirao. Da li možete nam neki primjer dati redefiniranja Kristovih vrijednosti? Jeste. Naprimjer, propovjed na gori blagoslova je veoma značajna u tom kontekstu. Naime, Isus tu navodi cijeli niz vrijednosti koje su se smatrale od davnina i, na primjer, jedna vrijednost, konkretno on citira dekalog i kaže: čuli ste da je rečeno starima ne ubi. A onda on kaže dalje: ali ja vam kažem, svaki koji se ljuti na brata svojega, svaki koji mrzi brata svojega, svaki koji ga naziva pogrdnim imenima, i pod bratom on ne misli samo na fizičkog brata, obiteljske odnose, nego misli na svoga bližnjega, na ljude sa kojima smo u komunikaciji. Kaže: svaki koji se ljuti, mrzi, naziva ga pogrdnim imenima, on time ubija svoga brata. Na koji način ga ubija? Pa unižava njegovu reputaciju. Praktično, Isus želi reći, postoji više načina za ubiti čovjeka. Ne samo fizički, hladnim ili vatrenim oružjem. Mi ga možemo ubiti našim riječima. Dakle, Isus podiže standarde. Isus želi nešto dublje, nešto bolje. I praktično, njegove vrijednosti, ako ih se držimo i ako ih prakticiramo, donose blagoslove u život koji su neprocjenjivi.
Kako njegove, dakle, Kristove vrijednosti mogu biti, eto, ne malo ste već spomenuli, nama na blagoslov danas? Ono što bi posebno preporučio našim gledateljima jeste da proučavaju Kristove vrijednosti. Otvarajte Novi Zavjet, čitajte Evanđelja, čitajte o Kristovom učenju, onome što je on predstavljao, što je on bio, što je on naučavao. Praktično u njegovim vrijednostima pronaći ćemo stvari koje će biti na nama osobno na blagoslov, koje će oplemeniti naš život i koji će uzdići naš život na jednu višlju razinu. I evo za kraj ove naše kratkog razgovora, što biste još poručili našim gledateljima? Ono najvažnije što meni posebno leži na srcu, posebno kao teologu, osobno proučavam Bibliju, otvaram je svakog dana i praktično ona unosi blagoslove u moj život. Dakle, ono najvažnije što mogu poručiti našim gledateljima jeste da otvaramo ovu knjigu svakog dana iznova, da se poučavamo iz Kristovih vrijednosti. One će podići naš život na jednu višlju razinu, unijeti blagoslove u naš život, kakve nam ovaj svijet ne može dati, konzumerizam, reklame i sve ono što nudi moderna tehnologija i moderna industrija ne može zadovoljiti dušu, ne može donijeti takav mir i takvu stabilnost u naš život kao što to može Božja riječ, Kristovo naučavanje i moja želja da ova serija emisija koja slijedi nas uvede u Kristove vrijednosti, da kroz ove emisije naš život bude oplemenjen i bude uzdignut na jednu višlju i kvalitetniju razinu. Doktore Lorencin, hvala vam lijepo što ste sudjelovali u našoj emisiji. Bilo mi je zadovoljstvo.